tebi jasno? Rodio si se sa sublukacijom kukova. Imaš sreće što možeš hodati. Tebi bolje idu neke druge stvari. A šta meni ide? Nemaš uopće osjećaja, Luci. Zašto radim sve isto kao i ti? Zato što ti je previše stalo. Ti si najbolji. Samo oni to još ne znaju. A mater znade. Ti si baš siguran u sebe. Dobro, ti uopće vjeruješ u mene? Vjerujem u što? You can spend your best years here, or you can be remembered as a trailblazer of European basketball. Si bolji od drugih. Jesam. Si bolji od Younga. Da. A od Angela? Da. A od Jordana? Šta bi ti, dokad bi ti igrao, bogati? Zauvijek.